Nelogičnosti u prometu nisu rijetke, no kada u pitanje dovode živote, mjesta za dvojbu nema, nešto valja mijenjati. Takvo je stanje sa raskrižjem u Svačićevoj ulici koji i dalje stoji nepromijenjeno, iako svi znaju kako je nesigurno. Možemo vidjeti da je na ovom raskrižju postavljena nova prometna signalizacija iz smjera istoka i smjera zapada na prilazima raskrižju, tako da je promet, da je brzina kretanja u prometu ograničena prometnim znakom na 30 km na sat sa postavljenim prometnim znakom opasnosti križanja sa sporednom cestom pod pravim kutom. I to je neko rješenje. Međutim, bilo bi interesantno izvršiti provjeru koliko sudionika koji vrši kretanje tom cestom stvarno upravlja vozilima do najveće dopuštene brzine. Odgovor je vrlo malo, što i ne čudi, jer mnogi znak nisu ni uočili, a postavlja se i pitanje da li je postavljen prerano na prevelikoj udaljenosti od samog raskrižja. S druge strane, počinitelj nesreće može biti rigorozno kažnjen u slučaju da je dvostruko prekoračio ograničenje. Pa u slučaju da doživi prometnu nesreću sa teškom tjelesnom ozljedom ili smrtnom posljedicom, njegova se odgovornost može pretvoriti u umišljaj sa velikim pravnim i kazneno-pravnim posljedicama. Ovo rješenje može biti privremeno. Koliko je meni poznato, na ovom raskrižju postoji provedena instalacija za semafore. Bilo bi potrebno što prije postaviti prometne znakove koji bi se onda vrlo lako izmjestili. No ima li kakvih vijesti vezanih uz kružni tok? Imamo nekih saznanja da se projekt ovog raskrižja radi u Hrvatskim cestama u Zagrebu. Nitko od nas nije vidio idejno rješenje kako bi mogli se očitovati da li takvo rješenje zadovoljava potrebe ovakvog raskrižja. Bilo bi normalno da prije nego što dobijemo glavni projekt ili izvedivo stanje, da se možemo kao grad i kao struka očitovati o predloženom rješenju. I za mene možda je najproblematičnije raskrižje u Slavonskom Brodu. Hoće li se rješenje za njega naći u ovoj godini? Mislim da ni ove godine nećemo vidjeti ni projekta, ni lopatu. Do lopate će se još dugo čekati. No čak i kada dođe vrijeme izgradnje kružnog toka koji bi trebao riješiti velike probleme, treba biti oprezan i svjestan ograničavajućih faktora kako bi se izveo na kvalitetan način. Ovdje postoji prostorno ograničenje prema sjeverozapadu. Prema tome, tamo gdje postoji stambeni objekt, postoji ograda, tamo postoji i ograničenje za vanjski opseg tog kružnog toka. Nisam siguran koji radijus bi se u ovom konkretnom slučaju mogao postići, ali naravno da bi se to vrlo jednostavno moglo odrediti postavljanjem rješenja na geodetsku podlogu. Koliko ćemo dugo čekati da se stvari poslože na logičan način, ne znamo. No ono što znamo je kako do tada ovim opasnim raskrižjem treba prometovati uz najveću koncentraciju i dobro poznatu uzrečicu "požuri polako".